Moje ime je Zoran Drobnjak iz NLP trening akademije. Evo, tema današnjeg videa jesu frame-ovi. Odnosno, evo u ovom kontekstu radimo dva najbitnija frame-a, ili verovatno jedno od dva najbitnijih frame-a jesu frame obilje i frame oskudice. Evo, generalno, kada na NLP treningu radimo ovu temu, frame-ovi, frame-ovanje, ja ovaj trening volim da započnem sa izjavom ništa što neko uradi ili kaže nema značenje samo po sebi dok god ga ne stavimo u određeni kontekst. Evo, ponovit ću još jedan put. Znači, ništa što neko uradi ili kaže nema značenje samo po sebi. Značenje dobija tek kada ga stavimo u tačno određeni kontekst. Evo, na primjer, neko može da kaže Pera je udario nekoga. I evo, kad kažem ovako, na prvu loptu može reći aha, ovo je nešto ružno, Pera to ne bi trebalo da radi. Ali evo, ako kažemo da je kontekst bio da je neki manijak napao njegovu trudnu ženu i maloletno dete, onda ćemo reći neka ga je napao, neka je udario, gde je taj manijak i ja hoću da ga udarim. Ili evo, ako bismo rekli takođe Pera je nekom dao 100 evra. Evo, na prvu opciju može reći ok, dao nekom 100 evra, dao nekom vrednost. Opet, evo, ako postavimo kontekst da je s druge strane, na primjer, bio, ako je s druge strane bio, recimo, beskućnik koji nije imao para za hranu i Pera mu je dao 100 evra, mi ćemo onda reći bravo Pero, ti si dobar čovjek, nek si to uradio. Ali opet, ako je taj isti Pera dao nekom alkoholičaru, recimo, koji će odmah otići s tim novcem i napiće se, onda ćemo reći Pero, možda to nije bila najinteligentnija odluka, možda to nije u redu što si to uradio. Vidite, znači, isto ponašanje ima totalno drugačije značenje u odnosu na to kako menjamo kontekst. Evo, generalno, frame je otprilike konstrukt koji mi imamo u vezi određenog konteksta. To je na neki način set uverenja, metafora, pravila, zakonitosti, očekivanja koje imamo u određenom kontekstu. Takođe i set, da kažemo, mera i merila na koji način merim šta je dobro, šta je loše. Znači, svaki frame ima svoje neke parametre na koji način znam šta je dobro, a šta je loše. I evo, generalno, ako gledamo život uopšte, dva frejma koje jako utiču na naš život i na rezultat našeg življenja i, da kažem, i na način na koji ćemo živjeti i koliko će nam biti lagodno, lepo, prijatno u našem životu, jesu frejm obilja i frejm oskudice. Frejm obilja je ideja da svega ima u obilju. Znači, para ima u obilju, prijatelja ima u obilju, ljubav ima u obilju, prilika ima u obilju, uspeha ima u obilju. Evo, to je ideja, da kažemo, frejma obilja. S druge strane, frejm oskudice bi bio da tih raznih stvari nema dovoljno. Onda imamo ideju nema dovoljno para, pa onda oko ovo malo para što ih ima moramo da se borimo, da se grčimo, da radimo ovo ili ono. Ili nema dovoljno ljubavi na svetu. I onda to malo ljubavi što imamo, pazimo da to ne izgubimo, pošto nema dovoljno ljubavi. Ili nema dovoljno uspeha. Ako nema dovoljno uspeha, onda to znači da svako drugi koji je uspeo, to samo znači više da ja najverovatnije neću uspeti, pošto onaj je tamo potrošio to malo uspeha koliko ima na raspolaganju. Ili samo jednom se ljubi. Znači, samo jednom možemo iskreno voleti. Vidite sad, ako neko ima ideju samo jednom se može iskreno voleti, to onda znači da ta neka osoba koja je volela u svojoj 15. 16. godini i nije se oženio, udala za tu osobu u svojoj 40. 50. ne može iskreno voleti, nego mora se zadovoljiti s nekim bez veze, pošto je već potrošila ovu jednu iskrenu ljubav. I evo, ovo je, znači, frejm oskudice. Da, frejm oskudice. Nema dovoljno. Toga nečega ima samo malkice i to malkice kad potrošimo više nema. Evo, kao što rekao, sa kontra strane je frejm obilja. to je ideja, da kažem, naš opet konstrukt, naš set razmišljanja koji kaže svega ima dovoljno. I onda ako vidim da je neko uspeo, onda se radujem zbog toga što je taj uspeo, zato što taj mi daje ideju kako i ja mogu uspeti. A ne plašim se da uspeha nema dovoljno, pošto sam siguran da uspeha ima jako puno i ako je taj neko uspeo, to samo znači da ću i ja pre uspeti. A evo opet, kao što smo rekli, s kontra strane, kada je frame oskudice, ne svačiji uspeh, bilo čiji uspeh, znači da je moj uspeh ugrožen, zbog toga što onda, ako je taj potrošio to malo uspeha što je bilo, na ovome svetu nema dovoljno uspeha za mene i onda smo u problemu. Ovo je jedna pričica koja nam može onako oslikati kako ide ovaj frame oskudici, frame obilja. Ako biste zamislili sada, evo, ako bismo sad bili u pustinji i proveli smo u pustinji 5 dana, i nismo popili ni kap vode. Znači, evo, ako smo proveli u pustinji 5 dana i nismo popili ni kap vode, i zamislite sada, ako u nekom momentu vidite, nalazimo flašicu od pola litre vode u sve te pustinje. Znači, evo, imamo kontekst gde je totalna oskudica, znači totalna oskudica vode, nema vode, život je ugrožen, fali nam vode, treba nam vode, i pojavi se to pola litre neke vode. Kakav bi naš odnos prema njoj bio? Znači, želim je, život mi zavisi od nje, ima samo ovo pola litre i ništa više. Kako biste se vi ponašali u odnosu na ovu vodu? Ponašali bismo se najverovatnije na način da hoću imati po svaku cenu, spreman sam za ovu vodu da lažemo, da krademo, da otimamo, da budemo agresivni, da ubiješ nekoga. Znači, ako je to oskudica je vode, ima samo pola litre vode, a moram je imati, onda smo mi spremni da uradimo bilo šta kako bismo došli do nje. Ali evo, ovo je frame oskudice. I u bilo kom drugom kontekstu takođe, ako smo u frame oskudice, slično su nam ponašanje. Kad nema dovoljno para, trebaju mi pare da platim ratu za stan, za automobil, za letovanje, trebaju mi pare da jedem, trebaju mi pare da kupim opet potencijalno novi automobil, da se obučem, trebaju mi pare za svašta nešto. I ako para nema, šta onda radimo? Onda smo spremni da uradimo sve što je potrebno kako bismo došli do ovih para, a opet s neke druge strane imamo ideju da para nema dovoljno i da moramo, znači, da moramo na neki način da pribegnemo i tim nekim ponašanjima koje nisu totalno etičke i totalno moralne. Znači, onda pribegavamo svemu samo da bismo došli do toga nečega čega nema. Evo, vidite ovako, s kontra strane, dok smo u gradu, dok smo u civilizaciji, da kažemo, nismo u pustinji, dok smo u civilizaciji kad ima vode svuda oko nas. Ima vode svuda oko nas. Kako biste se vi sada ponašali kada vam neko zatraži pola litre vode? Nekom traži pola litre vode i šta vi kažete? Dođi, uzmi, natoči, evo ti 5 litara, šta samo pola litre, evo ti 3 kofe vode. Jel' tako? Znači, evo, ako imamo ideju obilja, onda smo mi mnogo opušteniji, onda, evo, kada smo u obilju, mi onda najčešće nećemo raditi neetične stvari. Znači, ako sam u obilju, ne pada nam na pamet da tu nešto lažemo, krademo, da otimamo od nekoga. Onda su nam onako visoki moralni standardi, onda onako kažemo, da kažem, dignute glave, ja držim do reči, ja ti nikad ne bi uzeo ovo pola litre vode, ti kad mi tražiš pola litre vode, ja bi ti dao 5 litara vode. I to je istina u kontekstu obilja. Znači, u kontekstu obilja ćemo, kada neko traži pola litre vode, mi ćemo dati 5 litara. Ali u kontekstu oskudice nećemo, nego će ista ta osoba, znači onog momenta kada je skliznula u kontekstu oskudice, kada ima frame oskudice, kada ima ideju oskudice u sebi, ona kreće u ponašanja koja su primerena za frame oskudice. A to je laže, krade, otima. U svakom slučaju je grč. Ako ja ne otimam ni od koga, onda će neko oteti od mene. Znači, bar se ima ta ideja ako se ima frame oskudice. Evo, generalno, u zavisnosti od toga u kom se frame-u nalazimo, takva će nam percepcija biti. Na taj način ćemo razmišljati. Onda, znači, ako smo u frame-u oskudice, svuda oko nas vidimo opasnost, vidimo pretnju, vidimo da će nam neko oteti to nešto što je naše. Ili vidimo da će neko uzeti tamo nešto što bi ja mogao da uzmem, ja onda i onda hrlim, daj sad prvi da uzmem što više, iako mi možda i ne treba u ovom momentu. Ali evo, frame oskudice nas vodi u ovaj način razmišljenja. Ako smo u frame obilja, onda ćemo na drugačiji način totalno da razmišljamo. Ako smo u frame obilja, onako primećujemo prilike oko nas. Opušteni smo. Imamo očekivanje da, čak i ako u ovom momentu nema tog nečega što mi treba, baš onda kad mi bude trebalo, ne ići će. Znači, u nekom sledećem momentu ću doći do toga što mi je potrebno. Baš zbog toga što imamo ideju da je obilje, da svega ovoga što mi treba ima svuda oko nas. Evo, jako mi je interesantno, skoro smo imali, ajde da kažem, pa polemiku da kažemo oko toga, ili evo, razmenu ideja na jednom NLP vežbama, pa smo se bavili time kad bismo spojili NLP i negativac. Evo, ono što je bilo interesantno jeste da smo došli do toga da kad spojimo tog nekog negativca, šta god to značilo negativac, i NLP, ono što se događa jeste da što više negativac uči stvari iz NLP-a, on kreće da prelazi iz frejma oskudice u frejm obilja i postaje sve bolja i bolja osoba. Tako da taj negativac, da kažem, zaronjen u NLP, prestaje da bude negativac i kreće da bude pozitivac. Baš zbog toga što sve stvari koje ovde učimo da prepoznamo resurse u sebi, učimo da probudimo resurse u sebi, učimo da budemo perceptivni pa da prepoznajemo najrazličitije prilike u okruženju i kako ih iskoristiti, učimo da postavljamo ciljnu strukturu u nama kako bismo bili motivisani, kako bismo išli baš tamo gde želimo da idemo. I evo, kad postavljamo sve ove stvari na ovaj način, ono što kreće da se usput događa jeste da prelazimo u frame obilja, ali nije to ništa na način da mi sad sebi nešto, da kažem, na silu instaliramo. Mi na ovaj način samo prepoznajemo koje već obilje imamo u sebi, koje već obilje imamo u našem okruženju. Jednostavno, na neki način kreiramo dokaze za sebe koliko obilja imamo i oko sebe i u sebi i u ovoj interakciji. I onda kada smo sebi dokazali da jesmo u obilju, mi krećemo da živimo ovo obilje. I onda kad krećemo da živimo ovo obilje, jednostavno je paradigma života u obilju je drastično drugačija u odnosu na paradigmu života u oskudici. A još jednom, evo, ako imamo frame oskudice, onda na neki način imamo ideju svega ima malo ljubavi u životu, ima malo uspeha, ima malo novca, ima malo dobrih ljudi, ima malo prilika, svega ima malo. I ti onda, i kad uhvatiš tu neku priliku, znači, u grču si sa njom, znači ne ponašaš se prirodno, ne ponašaš se opušteno, ne ponašaš se u skladu sa sobom u krajnjoj liniji. I onda i tu priliku ćemo potencijalno stisnuti i preigrati na neki način i upropastiti baš zbog toga što imamo ideju da je potencijalno samo ovo i ništa više. A imamo ideju da je izvan ovoga pustoš i nema nigde ničega osim ovoga nečega što mi imamo. Ali evo, ovo je samo naš konstrukt oskudice, koji nas onda na neki način, opet imamo i ono pravilo gde ti je pažnja, to raste. Znači, ako imamo ideju oskudice i pažnja nam je na oskudici i prepoznajemo samo oskudicu oko sebe, oskudica raste. Znači, krećemo da primećujemo samo one momente u životu gde oskudica već jeste, a ne primećujemo sve one gde je obilje. Ali evo, ako bismo samo pomerili naš fokus, pa krenuli da prepoznamo samo sva obilja koja mi imamo oko sebe, pogotovo u današnjem društvu. U današnjem društvu niko više nije gladan, u današnjem društvu svi imaju mobilne telefone, u današnjem društvu svi imaju kompjutere, u današnjem društvu svi imaju na raspolaganju fantastična znanja koja su pre 20 godina bila jako nedostupna, da ne spominjem pre 100 ili 300 godina koliko li su onda bila nedostupna. Ali evo, sad nam je sve na tacni i masa ovoga je ili besplatna ili jako jeftina. Tako da, mi imamo obilje svuda oko nas, znači samo treba da ga primetimo. I onog momenta kada smo ga primetili i kad dokažemo sebi da već jesmo u obilju, i onda krećemo da živimo ovo obilje, i onda kad krećemo da živimo obilje, onda imamo takve očekivanja, takve ciljeve sebi postavljamo, tako se ponašamo, znači krećemo da se ponašamo i da živimo kao da jesmo u obilju. I onda stvarno i budemo u obilju. Evo, samo dve rečenice o NLP-u. Znači, u NLP-u sve što radimo vodi nas ka tome da prepoznajemo resurse u sebi, budimo resurse u nama, angažujemo ih, prepoznajemo šta već jeste oko nas, znači percepiramo šta stvarno jeste oko nas i onda krećemo u akciju, u interakciju između nas, naših htenja, naših želja, sa našim resursima, u spoljašnji svet oko nas i onda miksujemo sve ovo u jedan prelepi ples života, u kome znači mi nešto dajemo, nešto uzimamo i upravo ova razmena energije, razmena uzimanja i davanja i kreira pravu i svrhu života i uživanje u životu i postignuće u životu. Evo, kao što rekao, NLP na neki način jeste škola života, škola efikasnog života. Moje ime je Zoran Drobnjak, NLP trening akademija, vidimo se 2 dana ponovo. Ćao!